jednostavno. Ili preživjeti nekoliko zima na Velebitu. To su vrlo teško za pojedince, a i za logistiku, za sve, za kompletni ustroj. Ti si nama i pripremio jednu snimku koju ćeš nam pustiti, pa ćemo se od tebe i oprostiti. O čemu se ukratko radi, koja je to postrojba, znamo da je iz županije Zagrebačke županije i koja je to akcija? To je primjer, evo, po tvojoj želji, malo je možda za ovaj razgovor bio bolje nekakve događanja u samom gradu, oko Borongaja, oko tih svih situacija koje je bilo dosta našpanano, jer imali smo tad jednu situaciju da su ljudi iz raznih, kako bi rekao, inicijativa dolazili pred Borongajsku kasarnu sa raznim razglasima, puštali vojnicima glazbu, pozivali ih da predaju, ona bi uletila, policija sve rastjerala jer se neko tamo iz vrha žalio, jer to je potpuno, kako bi rekao, divlja akcija, dragovoljačka, ne, i tak dalje. Pa takvih situacija je bilo na stotine po gradu Zagrebu, ne. A ovo što ćemo vidjeti, to je 153. velikogorička brigada kad je nakon završetka operacije Oluja ulazi u Topusko. I taj snimak je meni fantastičan jer se vidi jedna organizirana vojska koja se krajnje korektno odnaša prema civilima, ne propagandistički, nego jednostavno tako krajnje korektno postupanje neke vojske je teško zabilježeno i bilo na kojem ratištu, ne u ratu u Hrvatskoj, nego bilo gdje ikad na svijetu, ne. Pa predaja 21. koordinaškog korpusa, to je isto ovako vrlo jedna benigna slika, pa ljudi pripadnici postrojbe vide da dolazi još i nova kolona traktora sa ljudima, pa ih mole da se vrate tamo. Uglavnom Hrvatska vojska moli ljude da se vrate na svoje sela, u svoje kuće. Da to pogledamo. Hvala ti, Pavle, što si bio gost. Hvala što si donio ovu vrijednu snimku. Predlažem režiji da pusti nam snimku iz Oluje Topusko. Dole na prelazu. Rekao da ima gore još jedna puška. Gdje? Idem ja pa njih. Puške unutra, a? Evo i bomba je tu. Gdje je sve, ajde? Ne. Justi. Uj, teku sam jednu nogu. Ne smijem ja nositi ovu uniformu, ako može. Ili to ovako staviti u pedalku svoga dole. Da smijem poneti. Pa neće ti više trebati. Samo je ti još staviti u dole. Naravno da ne smiješ podnijeti. Stavit ćeš u dole i dobro. Postojite se tu. Postojite se tu. Ajmo, krećete se dole pogledaj. Stajte tamo, tamo. Jedan metak nismo ispavili, mi ćemo pušiti u veći. Vodite vam se... Želim voditi našim autom.
Will they be able to leave their own car? Where do cars? A gdje su automobili? Here. Zbog čega stvarati problem i ići negdje u nepoznato i ostaviti svoje stvari? Ali oni ljudi su... Gdje ćete vi više to steći? Koje ste ovdje radili cijeli život i... And when will they be able to leave with their own car? Hoćete mi to reći? Pa razmišljajte malo svojom glavom. I think you can go there. You can go there. You are free to go. Ja ću vas nešto drugo pitati, logično ne mogu. The only problem is Onda ćete to pitati kasnije policiju. Vojska nema ništa sa vama civilima. Ja ne mogu rješavati vaše probleme. Da. Razumijete? Evo, javite se ovome gospodinu tu i riješit ćete sa njime. Poslije nas dolazi policija, ona će rješavati sve. Vi ste ovdje stanovali, vi stanovali ovdje. Nisam, mi smo tu 20 km. Ne, pa da, šta? Mi smo se od bolesti, mi se od jednog, da. A vi ćete privremeno ovdje onda. Tu ima smještaj vjerojatno. Ali nije nikakav problem da ne onda... Nije nikakav problem, mi smo ušli vamo bez Španjolog metra, sve je to u redu. Nikom se ništa nije desilo, se desilo nikada ništa. So they enter the city and no single bullet was parked, so it's not a problem. And nobody... Ne znam, da li je neko ostao, možda je neki još koraka. Rekli su, ide se sve krenulo i morate vi niko da neće vama niko ako niste ništa ne pravi. Ja vjerujem da ne. Kako ste rekli, koje je selo? Koje je selo? Molim, koje je selo? Crni potok. Gdje je tu? Na cesti Topuskog klapa. Topuskog velika klapa. Čekaj, je to prema starom selu? Da, to je. I koliko još dalje? Od starog sela je do 6-7 km. Onda idete doma sad? A kud ćete sad? Ne znam. A ko vas vodi? A šta Umbrov kaže? Ne znam. Umbrov? Ne znam. Jel vas oni vode? Ne znam. Pa je, pa ništa ne znam. Ne znam, sve je krenulo i... Hoćete ostati u Hrvatskoj? Ne znam. Pa je mreći. Evo nas natrag u studiju nakon ove snimke koja govori više nego što smo ikad mogli i zamisliti o jednom humanom postupanju vojske u vrijeme rata. A o svem bi više mogao reći naš tu novi gost, doktor Ante Nazor, ravnatelj Hrvatskog memorijalno-dokumentacijskog centra Domovinskog rata. Ante, dobro večer. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Evo, imali smo priliku vidjeti ovu snimku, to je za vas što ona predstavlja? Je li ona u meritum stvari i dokazni materijal, recimo u procesima koji se trenutno vode? Ona sigurno da je dokazni materijal i opet se vraćamo na onu priču, možemo ići u detalje i zamagliti činjenice, zamagliti okvir. Tome niko, aludirate na sve ovo što se događa oko Haškog suda, pa ću onda i reći da jednostavno stojimo iza stavova koje možemo potkrijepiti dokumentima, da je Oluja bila legalna oslobodilačka operacija i da zapovjednici Hrvatske vojske i policije koji su osumnjičeni pred Haškim tribunalom apsolutno za to što se događalo nisu odgovorni. Na tome, kad gledamo generala Gotovinu, kad gledamo njegov ratni put, kad gledamo generala Markača, kad gledamo njegov ratni put od 1991. godine, kad je bilo iznimno teško njihov častan ratni put, onda jednostavno i u samoj Oluji činjenice pokazuju da nikada civili nisu bili meta njihovog djelovanja, da su maksimalno pazili na žrtve koje mogu biti, koje su neizbježne, koje su u svakoj operaciji, to zovemo kolateralne žrtve. I kad se onda uzmu podaci sa kraja Oluje, tu govorimo od 4. do 8. kolovoza, kada su vođena borbena djelovanja,
7. je službeno proglašen na kraj operacije, ali uzmimo još taj 8. onda se vidi da su upravo te civilne žrtve bile vrlo niskog intenziteta, govorim sad stručnim rječnikom, svaki nevini život je previše, ali kad govorimo o jednom operaciji takvih razmjera na tolikom području, onda je jasno da je i do žrtava civilnih moralo doći. Međutim, upravo zapovjeđu tih generala te su žrtve svedene na minimum. To odgovorno tvrdim jer možemo uspoređivati da su hrvatski generali imali zločinačku namjeru. Kao što to tvrdi Haško tužiteljstvo, onda bi broj žrtava i civila i vojnika na srpskoj strani bio višestruko veći. Dovoljno je pogledati samo što se dogodilo u Srebrenici nakon što su srpske snage osvojile taj grad, da bi shvatili što je zapravo posljedica plana, a što su incidenti. I ono što je vrlo važno naglasiti u cijeloj priči, veći dio tih incidenata, najveći dio tih incidenata je sankcioniran. Mi točno znamo podatke, postoje i u Hagu su ti podaci predočeni, postoji bijela knjiga gospodina Šeparovića koji je slao ta izvješća, točno se vidi koliko je ljudi privedeno zbog zločina, znači zločina u ratu koji su počinjeni tijekom operacije Oluja. Jasno, neki od njih, kao i u svakoj operaciji u svijetu koja se događa, nisu procesuirani i oko toga se sada vodi polemika, ali odgovorno tvrdim da su imali zločinačku namjeru, ne samo dakle spomenuti hrvatski generali, nego i svi zapovjednici hrvatske vojske koji su planirali operaciju Oluja, koji su je provodili na svim zbornim područjima, broj žrtava civilnih i vojnih bio bi višestruko veći. Ante, ali reci mi sada, s obzirom da vidim da u Haško tužiteljstvo nije zadovoljno, znači tijekom procesuiranja, dobijamo neke signale da bi se moglo tražiti određene političke odgovornosti unutar hrvatskog sustava u prošlosti. Da li takve stvari se mogu dogoditi? Pa, ja stalno upozoravam da je vrlo važno pogledati kronologiju događaja. Pa mi se neki smiju kako s tim zanemarujem neke druge stvari. Međutim, mi kad pogledamo kronologiju, zato kažem da mi proces moramo gledati cjelovito. Znači, Oluja nije došla iz vedra neba. Ona je rezultat nekog procesa. Taj proces mi možemo pratiti od sredine 80. godina kad se zahuktava propaganda mašinerija kroz srbijanski tisak. I kad pratimo te događaje, vidimo da je Oluja vrhunac nečega i zapravo u toj cijeloj kronologiji tog događaja potezi hrvatskog vodstva su reakcija na nešto. I u tom kontekstu mi nije jasno kada govorimo o Haškom tribunalu, konkretno o Haškom tužiteljstvu, nisu mi jasni kriteriji. Upravo ovo o čemu sam malo prije govorio, na temelju čega su baš izabrani general Gotovina i general Markač, s obzirom na činjenicu da te operacije koje su vođene su puno benignije i kad gledate razaranje Knina, što je jedan kao ključnih dokumenata tužiteljstva o prekomjernom granatiranju, pa onda neselektivnom granatiranju, kada imate od 1991. godine niz slučajeva granatiranja hrvatskih gradova koji su znatno više i pogođeni i razrušeni nego što je Knin, a opet za te gradove nije podignuta nikakva tužba. Znači, Haški sud je zanemario, odnosno tužiteljstvo zanemarilo. Zato kažem, vrlo teško će nam objasniti neko kriterije po kojima su baš prozvani spomenuti generali, a posebice, to je možda najbolji dokaz, ta točka prekomjernog granatiranja, pa onda famozni topnički dnevnici. Znači, kad čovjek pogleda tu situaciju, on s punim pravom može razmišljati o koja je zapravo politička podloga svega toga, jer samo pitanje topničkih dnevnika je sekundarno kraj zdravih očiju, kraj dokumenata, kraj izvora koje su srpske provenijencije, koje govore o prvom danu napada na Knin. Ja sam neki dan morao pročitati jer izašao jedan novi naslov, vrlo smiješan naslov, odmah vam je jasno o kakvoj knjizi je riječ, Gotovina, stvarnost i mit. Jedan publicistički prikaz trojice autora koji je za one koji se bave tom problematikom, tu nemate ništa novo ni vidjeti ni čuti. Ono što je mene posebno iziritiralo to je da je izdavač nas preko televizije uvjeravao kako je riječ o samo golim činjenicama, a na čitateljima je da zaključi. Onda kad vi uzmete tu knjigu u ruku vidite da od prve stranice do zadnje da je zapravo to obojeno, da je vrlo pristrano, da su ti autori toga toliko vidoviti da oni čak čitaju misli određenih sudionika o kojima pišu i upravo u svim tim dokumentima govori se i o suđenju u Hagu
i barata se sa izjavama tužiteljstva i obrane.